Nakon što su prethodnih dana u općini Doboj Istok upriličeni prijemi za boračke organizacije, ratne komadante i zlatne Ljiljane, obilježavanje 4. jula dana 109. 224. brigade Armije Republike BiH Doboj nastavljeno je svečanom sjednicom općinskog vijeća Doboj Istok. Na sjednici o ratnom putu brigade prigodan referat pročitao profesor historije Haris Mujić. O brigadi je govorio jedan od njenih komandanata Mirsad Sinanović. Mladi koji to nisu zapamtili, nisu čuli, znaju, nije ova brigada postojala od 92. da se razumijemo. Znači, nismo mi bili organizacijsko-formacijski spremni da se upustimo u borbu sa bilo kime. Zahvaljujući patriotski orijentisanim građanima, mi smo, a osjetili smo, znači, osjetili smo iz ponašanja naših komšija da će ovdje biti krvavi rat. Naravno, prateći stanje u Republici Sloveniji i Hrvatskoj, a cilj im je bio da se to prenese na Bosnu i Hercegovinu, što je i bilo. Znači, mi smo imali ljude koji su se plašili za svoje sopstvene živote, živote porodice, ne razmišljajući o raspadu Jugoslavije koji se desio u to vrijeme. Nama je bilo najveći zadatak, jedini zadatak da nas ne istrijeve. Potom je načelnik općine Kemal Bratić uručio općinska priznanja za doprinos u organizovanju odbrane. Zlatna značka općine Doboj Istok uručena je Azizu Hodžiću, dok su zahvalnice općine uručene Mustafi Kariću i Mufidu Mešiću posthumno. Delegacije su potom položile cvijeće na centralno šehidsko spomen obilježje u Klokotnici. U povodu 4. jula dana 109. 224. brigade Armije Republike BiH otkrivena je i spomen ploča poginulim pripadnicima brigade iz Stanić Rijeke, naselje Škola, koje teritorijalno pripada gradu Doboju. Nakon kratkog obraćanja komandanta brigade Mirsada Sinanovića, spomen ploču je otkrio načelnik općine Kemal Bratić. Delegacije su i na ovo spomen obilježje položile cvijeće, a mjesni imam je upriličio vjerski dio programa.